Zvijezde, zvijezde malene na nebu posložile se. Svaka posebno sjaji i drugačija je. Mjesec sa njima provodi vrijeme, a svaka zvijezdica ima drugačije probleme. Jednu zvijezdicu muči zašto je tako mala, a druga se pita gdje je zvijezda padalica pala. Treću svaku noć isto pitanje muči. Kada će se zvijezda Danica vratiti kući? Četvrta zvijezda jako puno zijevati zna. Od svog tog slušanja postala je umorna. Svi su vidjeli kako zvijezdica zijeva i čuli kako sama sebi nešto pjeva. Odluči svaka zvijezda sklopiti svoje oči i na odmor nježno i polako poći, jer su znale da će njihove malene brige proći.